Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jedan Zoom Zagreb. Prošli četvrtak na Jarun je pala bespilotna letjelica koja je došla iz Ukrajine. S obzirom na to da je samo nekoliko metara dalje udaljen studentski dom s tisućama studenata, samo pukom srećom pri njenom padu nije bilo žrtava. Ne zna se čija je li imala naoružanje, je li na Zagreb pala slučajno ili namjerno, je li na njoj bilo ili nije bilo eksploziva. No ono što se zna jest da su naši saveznici njen prelet nisu reagirali i da je uspjela posvađati državni vrh. A večeras u Zoomu ćemo vas provesti kroz najvažnije događaje ovog tjedna, a s mojim gostom Karlom Jurakom, političkim analitičarem, proanalizirat ćemo upravo ta događanja. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo, kao što sam rekao, studente u studentskom domu Stjepan Radić, ali i građane tog dijela Zagreba, u četvrtak 10. ožujka, nešto iza 23 sata, uzbudila je tutnjava. Neki su mislili da je potres, neki meteor, nekima je pukao plinovod. Svi su nagađali u tih par minuta što se dogodilo. Međutim, sutra dan smo saznali da se srušila bespilotna letjelica, popularno zvana dron, koja je došla iz Ukrajine preko Rumunjske i Mađarske i sasvim slučajno pala u našu metropolu. Na veliku sreću nitko nije stradao. Sad ću vam pokazati jedan prilog koji smo tog dana radili, pa ćemo prokomentirati taj događaj. Studentski dom Stjepan Radić, mjesto gdje studenti Zagrebačkog sveučilišta žive, uče i zabavljaju se. Dakle, jedan tipičan studentski dom. A sada mjesto koje se okupirale jake snage policije, vojne policije i antiterorističke jedinice iz Lučkog. Razlog već sada naširoko poznat. U blizini doma na Savi srušila se navodno bespilotna letjelica. Prvo se nagađalo da se radi o ukrajinskom dronu nad kojim je izgubljen nadzor. No Ukrajinci tvrde dron nije naš. Postavlja se pitanje čije i kako se tu našao. Očevici kažu bilo je strašno, kao kada je Zagreb prije 2 godine zadesio snažan potres. Prvo sam čuo jaku kao eksploziju i bilo isto kao da je sletio avion. Moj prozor gleda baš na tamo na to mjesto i baš smo čuli jak prasak. Probudilo me i mislila sam u početku da su neki avioni, jer tu se zna čuti često, a i mislila sam da je neko ovako od ljudi, jer znaju često se zbavljati i tako dalje, ali malo sam se uplašila. A, to je bila tutnjava, jeste čuo taj zvuk aviona ili nije tutnjava, jeste zašli na prozor, šta ste vidjeli? Ma nisam izašla na prozor, bila sam u krevetu i baš zato sam se uplašila. Tutnjava je bila, da, kao neki avion i eto, čekala sam da prođe. Vi ste drugi koji kažete kao da je sletio avion. Znači šta, baš se čuo zvuk onih mlaznih motora ili što? Da, ono kao da sljedeće, baš izgledalo slično tako. I eto, bio jak prasak i baš izvez dim, ali ono, baš nije se ništa vidjelo. Vatre nije bilo ili dima? Vatre ne, samo kao dim, vidio sam dim i baš je sve bilo zadimljeno. Bili smo u sobi kad smo čuli snažan prasak, ali prije te eksplozije se čuo kao nekakav zvuk, kao da nešto sljedeće. Prvo smo pomislili da je nekakva prometna nesreća ili nešto, ali kad smo pogledali prema parkingu bio je veliki kao oblak dima i nakon nekoliko minuta osjetio se strašno užasan smrad. Svi su zatvorili prozore doma, nitko nije smio izaći. Nakon nekoliko trenutaka svi su izašli i došli su tu pred ogradu da vide šta je bilo. Kako se komentira ovaj događaj? Pa vidjela sam u grupi da su ljudi stavljali svakakve videe i pisali su. Prvo su rekli kao da je neka plinska eksplozija, pa onda su nagađali i svašta se u komentarima pisalo. I onda sam poslije vidjela na internetu da je avion. U biti bespilotna letjelica koja je navodno došla iz Ukrajine, navodno preko Mađarske, brzinom od 700 km na sat. Evo, je li strah da se opet tako nešto dogodi? Pa iskreno malo je. Žrtava na veliku sreću nije bilo, iako ih je moglo biti da se dron primjerice zabio u studentski dom udaljen svega 20 metara od mjesta pada, a nedaleko od kratera međimurski su studenti imali zabavu u noćnom klubu. Lako se moglo dogoditi da dron padne baš tamo.
Šta ste ovdje radili? Da, iz Međimurja smo i došli smo tu na feštu jučer. Bila je Međimurska fešta u roku. I tako, oko 11 negde, te dan put su rekli ga svi van idemo. Nek, malo se neki plin saču ili kako? Smrdilo je nekom. Smrdilo je neki plin. I onda smo došli van, tu su sve trake počeli stavljati. I van naravno do auto, vodni. Do auto dva dana i iz Međimurja smo, ne znamo, nekako smo si za jednu noć rešili da bomo spali. Sad ne znamo kako bomo. Reste, unutra je, predpostavljamo, u klubu bila glasna glazba, pa niste čuli tu detonaciju, jer navodno je jako lupilo. Da, da, ne, nikad nije bila glasna muzika, sam se čuo nek plin, miri se ču taj. A šta vani, izašli ste onda van iz kluba i što ste vidjeli? Da, izašli smo i onda sam ja išao do auta da malo kaj se jaknu uzmem i onda su počeli trake stavljati, rekli da moramo ići. To je to, onda smo otišli i to je to. Sastanci državnog i vojnog vrha još uvijek traju, sve službe istražuju o čemu se radi, što se dogodilo, čiji je dron. Kako bilo, čudno je, tvrde mnogi, a jedino nas je sreća spasila od većeg zla. Izgleda je stvarno da smo imali jako puno sreće, u biti ono po onoj Milanovićevoj, ako ništa ne radimo, nešto se možda dogoditi, tako i ovaj put nismo ništa radili, srećom ništa se nije ni dogodilo. Da, dvije su nevjerojatne stvari tu. Dakle, prva ta da se uopće to dogodilo da letjelica završi u Hrvatskoj, a druga to da nitko nije stradao. Dakle, mi možemo govoriti doslovno o dva nevjerojatna događaja, stvarno ekstremno rijetka i ekstremno nevjerojatna, u kojemu na sreću nema nikakvih žrtava. Ali otkriva dubinske političke probleme, ne samo na razini odnosa u državnom vrhu, ne samo na razini Ministarstva obrane, odnosno sustava sigurnosti koji imamo u Hrvatskoj, nego otkriva zapravo dubinu odnosa u svijetu, odnosno u tome kako nas na kraju krajeva i saveznici tretiraju. Jer znamo da ta vijest je bila, ako je uopće bila rubna vijest na svjetskim portalima vijestima. To sam to htio reći, bila je dosta rubna vijest. Ja nisam uspio naći na ovim velikim, ni BBC, CNN i sličnim televizijskim kućama, medijskim kućama, nisam mogao nešto posebno, neku vijest naći ni po ovim manjim portalima i novinama. Bila je rubna, nešto je palo i to je to. Ono što mene zanimljivo, što je meni nije... Uvijek se nekako vraćamo u prošlost, ali recimo da je pokojni gradonačelnik Milan Bandić bio živ, je živ. Njegova reakcija, naspram reakcija ovih sadašnjeg gradonačelnika koji je tu došao nakon 12, 13, 14 sati posjetiti grabu. A svi znamo kako je Milan Bandić sa svojim službama uljetavao u takve situacije. Dakle, svi su kasno došli. Državni vrh je kasno došao, ministar obrane je kasno došao, ostali ministri, znamo onu, ima jedna malo bizarna slika na koju su nastale odmah i šale, gdje državni vrh, odnosno članovi vlade, stoje nad tim kraterom, pa ga onda gledaju doslovno kao da igraju ove, kao da na balote igraju. Djelovali su tako oko tog kratera. Pitno da su napravili selfie usput. Da, gledajte, svi su tu reagirali sporo i traljavo. Samo si ja postavljam pitanje, apropo dakle vašeg komentara, pitanja, i da je gradonačelnik, kogod da on nije došao u tom trenutku tamo, je li on ta adresa koja je trebala imati neke informacije? Dakle, mene tu puno više zanima što je sa onim sigurnosnim sektorom, sigurnosnim službama koje su trebale puno brže i jasnije reagirati. Da, u biti su došli vatrogasci, naravno. To je odlično. Vatrogasci uvijek dođu, uvijek su prvi. Policija je s njima uvijek. Da. Došla je i hitna pomoć. Bilo je jedno ili dva vozila, za ne daj Bože. No, ništa, ni vojske, ni pilota protuzračne obrane, ni sigurnosnih službi iz... Mi znamo da taj teren relativno dobro funkcionira. Kad kažem teren, mislim na ove najniže i najvažnije, dakle, koji vam trebaju u hitnim situacijama. Hitna pomoć, vatrogasci, policija. Problem je u sustavu, što ne postoji brza reakcija onih koji trebaju omogućiti okvir, stvoriti okvir da budete sigurni. A ne samo oni koji će na to reagirati kada se već nešto dogodi. To su oni dubinski problemi koje smo mi vidjeli onda tek nekoliko dana kasnije, gdje smo imali
i prepucavanje unutar državnog vrha, a onda i nevjerojatne izjave ministra Banožića o tome što se dogodilo, zašto se dogodilo. Jednostavno, kad ih vi slušate, možete se osjećati vrlo nesigurnim. Da, evo dakle, idemo pogledati sad kako su oni to prvi dan odmah to jutro reagirali. Uopće se nije znalo ni što se događa. Oni su kasno reagirali. Nisu znali javnosti šta reći. Došli su na teren, ali u biti te izjave su bile jako mlake, jako slabažne. Evo idemo pogledati ovaj prilog Državni vrh o dronu. Tu ćemo vidjeti sve njihove izjave i zaključke od tog dana. Predsjednik Republike Zoran Milanović ocijenio je da se radi o ozbiljnom incidentu, ali da letjelica nije bila usmjerena protiv Hrvatske. Istraga je u tijeku, dakle sve detalje želimo utvrditi. Građane pozivam da budu mirni, jer ovakve stvari se nažalost u sukobima ovakve vrste mogu dogoditi. Procjenjujemo da ovo nije usmjereno, to je prvi i drugi dojam, protiv Hrvatske, i da se, kao što rekoh, radi o jednom incidentu koji je srećom završio bez ljudskih žrtava. Međutim, određene proceduralne stvari moramo preispitati i utvrditi kako je moguće da je do ovoga došlo. Također je komentirao kako nitko od inozemnih medija nije izvijestio o ovom incidentu, te dodao: kao da je pala kiša, a ne, srećom, nenaoružana bomba. Ministar obrane Mario Banožić izvijestio je kako u ovom incidentu nije zakazao sustav domovinske sigurnosti. Ovo vjerojatno nije bila prijetnja za Republiku Hrvatsku, da nema mjesta strahu, da ćemo upravo na osnovu i kriminalističkih saznanja tijekom dana možda dobiti koju informaciju više, o čemu ćemo pravovremeno obavijestiti javnost, ali ono što je najbitnije sada, upravo kako sam rekao, NATO savez, sustav sigurnosti i domovinska sigurnost, i u tom kontekstu smo također jutros imali ovaj sastanak u uredu, koordinacijski sastanak u uredu Vijeća za nacionalnu sigurnost. A premijer Plenković je potvrdio kako je detaljno izvijestio Europsko vijeće, te da su svi čelnici država članica obavješteni. I u ovom trenutku sve službe provode odgovarajuće postupke izvida i utvrđivanja konkretnih činjenica. Kontaktirali smo jasno i ukrajinsku stranu da vidimo da li oni imaju podatke o tome kako je eventualno ova letjelica došla čak do Zagreba. U svakom slučaju svi će maksimalno učiniti napore da se što prije utvrde razlozi uopće dolaska, onda i rušenja ove letjelice nad Zagrebom. Na mjestu nesreće bio je i gradonačelnik Tomislav Tomašević, koji je kazao kako se čuo s premijerom jutros, te da će pustiti da državne institucije odrade svoj posao kako bi se točno ustvrdilo što se dogodilo. Vrijeme kada je ona se srušila u Zagrebu, u glavnom gradu, i lokacije gdje su ti fragmenti onda sletili, zapravo je nevjerojatna sreća da niko nije stradao. Znači, nema za sada, prema informacijama koje imam, a naravno nadležno ministarstvo će se uskoro obratiti javnosti, Županijsko državno odvjetništvo radi očevid, trebamo pričekati daljnje službene informacije, međutim ono što je ključno je da jednostavno da ove neke strahove odagnamo, da nema za sada nikakvih informacija o nikakvim eksplozivnim napravama, niti o nekakvoj namjeri, međutim utvrđuju se okolnosti. A zbog očevida koji je i dalje u tijeku, policija apelira na građane da na društvenim mrežama ne dijele snimke i fotografije s mjesta nesreće. Evo vidimo kako su oni to malo prokomentirali taj dan poslije. U biti nisu ni oni znali ništa. Mene je podsjetilo ovo na početku kada je više aktera rekao treba ostati miran. To me podsjetilo na onu svojedobno proslavljenu izjavu bivšeg kratkotrajnog premijera Oreškovića: stay calm and govern on. Kako on to preveo? Ostati mirni i vladaju na... On je to nespretno preveo u svojem nepredobrom znanju hrvatskog, ali mi sada imamo doslovno presliku tog prijevoda. Kako loš prijevod, tako i loša poruka. Dakle, doista kao da mi je neko rekao mi ćemo ostati mirni, a vi morate ostati mirni, a mi ćemo
nastaviti, vladati, pokušati vladati. Pokušati vladati, kao što je ono bio pokušaj prijevoda. Dakle, nevjerojatno. Da, mislim da je trebalo biti zbog samih sebe ostati miran. Ali kada, samo da gledateljima kažemo, znači, letjelica je pala u 23 sata u četvrtak na večer. Ove snimke su više manje oko 10, 11, 12 sati sutra dan u petak. Dakle, to je prošlo više nego u nekim slučajevima i po 12 sati. Da. U tih 12 sati oni ni predsjedniku Republike, ni premijeru, ni ministru obrane, koji su biti sam vrh države, nitko nije objasnio što se dogodilo. Da oni mogu nama reći što se dogodilo, tako da barem malo nas građane koji plaćamo porez obveznika umire. Da, umjesto njih su mediji odradili posao da su prenosili stvarno jako brzo poluinformaciju o čemu se radi, što je moglo dodatno još stvoriti veću paniku, odnosno nesigurnost. I onda kada imate nakon toga, rekli ste 12 sati i više, nakon toga da zapravo da se ne zna što se tu stvarno dogodilo, onda se doista možete osjetiti nesigurni. Dakle, ja stvarno mislim da je trebalo ostati miran, ali ostati miran zbog samih sebe. Ali oni koji su zaduženi za to da mi možemo ostati mirni, oni nisu trebali ostati mirni. Zanimljivo da je, sad kad smo gledali prilog, to sam tek sad primijetio, da u biti Zoran Milanović, predsjednik Republike, prvi spomenuo bombu. Da, to je... Što kasnije u biti govorio drugima da to ne bi smjelo. Da, to je drugima govorio. On puno puta nešto kaže, ne promisli, pa onda izvali, puno toga iskombinira u svom govoru. Kaže rečenicu više nego što treba. Rečenicu više i to je postalo neki njegov dio osobnosti samo političkog, njegovog... njegove političke karte, kakav je on kao političar, i zbog toga je uloga predsjednika za njega savršena tu, zbog toga što je nešto manja odgovornost u odnosu na ono što sve može poručiti. To konkretno što se tiče bombe, kasnije, mislim to bila nedjelja, kada je došlo više, kad smo mogli saznati više informacija o tome što bi bilo, kako bi to izgledalo da je stvarno bomba. Da je stvarno bomba, to ne bi bilo baš tako bezazleno ni za neke dijelove studentskog doma. Da. Vjerojatno ni za okolni klub. Tako da sam ja sklonio recimo tu tumačenju, da budemo potpuno konkretni, jer smo nešto ipak valjda saznali u međuvremenu. Sklonio sam tumačenju koje je iznio, ne znam na kojem, u kojem mediju, umirovljeni brigadir Ivan Selak, čini mi se zove, da, koji je objasnio zbog čega ono što MORH govori je... To ćemo doći na to. Da. Imamo javni prilog i oko toga. No, meni je još jedna stvar zanimljiva. Znači, već su odmah počeli govoriti o bombama, o eksplozivnim napravama. Naravno, dobro, eksplodiralo je nešto. To izgleda, taj cijeli sovjetski dron izgleda kao nekakva raketa, u biti više nego ovi danas moderni dronovi. No evo, sad ćemo vidjeti jedan prilog premijera Plenkovića. Opet, nakon određenog vremena, nakon opet više od 12 sati, nakon što je došao u Hrvatsku, otišao je provjeriti sam krater te pada letjelice. Pa idemo pogledati to, ovaj Plenković i o letjelici. Prilog. Premijer Plenković kazao je kako je letjelica lansirana s ukrajinskog teritorija, no i ukrajinska i ruska strana tvrde da nije njihova. Naglasio je kako smo u ovoj nesreći imali puno sreće. Gdje nam je 4.500 studenata, gdje je ovdje restoran, noćni klub, drugi restoran, most na Savi, zgrade stambene su ovdje od nas 200 metara. Dakle, možemo reći da smo u ovoj velikoj i ozbiljnoj nesreći imali na sreću jako puno sreće, to jest da niko nije nastradao osim oštećenja 40-ak automobila ovdje na parkingu. Da se ovo moglo dogoditi i u nekom drugom glavnom gradu, Plenković je upozorio sve čelnike Europske unije. Ovo je teoretski mogla biti i Budimpešta, mogla je biti i Ljubljana, Bratislava i tako dalje. Ono što je važno sada da pojačamo, intenziviramo međusobnu suradnju koja bi na vrijeme mogla i obavijestiti sve zemlje da se ovako nešto događa. Dakle, je li ovo bilo slučajno, je li bila greška, je li bilo namjerno, to u ovom trenutku ne znamo. Premijer poručio i kako ovo upućuje na potrebu bolje suradnje unutar samog NATO-a.
i ovakvu situaciju više ne možemo niti tolerirati, niti bi se ona trebala dogoditi. Dakle, ovako nešto je bila vrlo čista i jasna prijetnja na koju se treba reagirati. Prema tome, mi ćemo ovu temu dignuti u svim tijelima i NATO i Europske unije, još detaljnije obavijestiti o svemu onome što saznamo. Unatoč svemu, Plenković je rekao kako se generalno ne trebamo brinuti za sigurnost. Sad da ja kažem da je sve dobro i odlično, to bi bilo stvarno smiješno. Dakle, ako nam ovakva letjelica dođe, leti 6 minuta iznad Hrvatske tako velikom brzinom, padne u glavni grad, u tu gdje, evo, tu je restoran od vas 20 metara, a studentski dom je tu 15, sigurno da nisam zadovoljan. Međutim, ovo je iznimka, dakle nije sad da postoje stotine ovakvih striževa koji samo čekaju da ih neko lansira prema Hrvatskoj. Premijer Plenković u srijedu bi trebao obići vojnu bazu NATO u Španjolskoj u kojoj se prikupljaju podaci o paloj letjelici. Evo, premijer Plenković niti nakon određenog vremena nije znao, u biti znao se da je pala bespilotna letjelica i odakle je došla. Međutim, i oni su sami nagađali. Moram opet napomenuti da je to već prošlo skoro 30 sati. Ono što je meni zanimljivo, da je nekoliko dana prije ministar Banožić na vladi, na sjednici vlade rekao da je dignuta pripravnost vojske, što bi obično trebalo znači da je dignuta i pripravnost, naravno, protuzračne obrane, koja ovakve letjelice treba skinuti iz zraka kad uđe u naš prostor. Naravno, kasnije je MORH to morao ispravljati. Tvrdio je da je ministar Banožić to samo onako neformalno rekao. Ispada da smo prepušteni slučaju. Dakle, da bez obzira što kaže državni vrh, da se stvari događaju po nekakvoj stihiji. A nije dobro da smo prepušteni slučaju. To baca vrlo, vrlo lošu sliku na općenito na naš sustav, na ovo što smo ranije govorili o sigurnosti. Naravno, baca jako lošu sliku na kadrove koji su zaduženi za to. I to je problem koji se evo, u ovakvim situacijama reflektira na najgore mogući način. Mene samo zanima kako bi to izgledalo. Hvala Bogu, nije bilo žrtava, ali što bi bilo da jest? To potpuno opravdano moramo postaviti. Što bi bilo da se to dogodilo? Bilo da ne da je udarilo u studentski dom, nego recimo da je pala baš na sam centar Zagreba. Ili ne daj Bože, negdje na Markov trg koji je... Pa ja mislim da je jednom kada je ministar Banožić davao izjavu, kad mu je neko spomenuo od novinara Markov trg, da je onako ustuknuo. Da. Kao ipak gore se nalazi i Ustavni sud, i vlada, i sabor. Da. A vidite koliko Plenković već više od godinu dana govori o onom napadu na Markovom trgu, da je to najgori događaj koji se dogodio vjerojatno zadnjih 10-15 godina u Hrvatskoj. Dakle, što bi bilo onda, kako ste vi rekli, da se stvarno ovo tamo dogodilo, jer ovo slučajno palo na ledinu kraj studentskog doma. A još će nešto dodati. U redu, palo je tamo, ali tamo su mogli biti šetači pasa. Neko je mogao tamo prolaziti. Tamo je 11 sati na večer, to je vrijeme kad se... Dakle, ovo je po svemu bila sreća. I mi smo u tom prepuštenosti slučaju ispali na kraju dobro. Ali su se opet su se otkrili svi problemi koje imamo i naravno... Ne samo naši, nego i NATO-vi. I NATO-vi problemi zbog toga što definitivno sada možemo reći, neću ulaziti u to koliko treba preispitivati članstvo u NATO-u, ali definitivno mislim da možemo reći da nas NATO tretira kao koloniju, odnosno kao jednu od svojih perifernih, nebitnih članica. Ali upravo ta, s obzirom da smo periferna, nebitna članica, ulažemo jako puno u svoju vojsku, to je dobro, to je okej. Okay. Meni se to inače i osobno sviđa, ali stvari u tome što izgleda ne ulažemo u one prave stvari. Ne ulaže se u kadrove, to je jako bitno. Dakle, jedan od argumenata za ulazak u NATO je bio sad se vojska će se profesionalizirati, to će NATO pokriti, neće biti potrebe za vojnim rokom, za ročnim vojskama. To je bilo 2007. godine kada je bila ta kampanja za NATO. Ja sad ne vidim što mi točno to imamo u sustavu vojske, da je toliko značajno bolje da pobija sve ovo ostalo što nam odjednom više nije potrebno. Ulazak u NATO nije garantirao da ćemo mi
od NATO-a dobiti novac, opremu i ne znam nije što. Nego smo se mi morali potruditi da to sve sami izgradimo određenim ulaganjima. Tako je. Ali otvorilo nam se nekakve škole. Mogli su naši vojnici u Ameriku, Francusku, Nizozemsku i slične zemlje. Govorilo se o benefitima ulaska u NATO. Dakle, to uključuje sve ovo. No kako postoji dugo već uvjerenje, ne samo u Hrvatskoj, nego u cijeloj Europi, ne svijetu, u Europi, kako su sukobi završili, kako je naprosto nemoguće zamisliti da će igdje više biti ratnih rata. Cijeli taj sustav se jako ušao nekako u kolotečinu, on tu postoji, radi sami sebe ili možda radi neki prirodni katastrofa kada ulječe vojska. Uvijek kada bi se raspravljalo o sigurnosnom sustavu i vojsci, to bi onda bilo začinjeno onim whataboutizmom. Dakle, zašto ulagati u vojsku, što sa školama, vrtićima, bolnicama, što je naravno jako bitno pitanje, ali nas nikud ne vodi ako to dvoje dovodimo u sukob. Da. To su sve dijelovi jednog organizma koji ne mogu biti i ne smiju biti u sukobu. I sad vidimo na ovim ovakvim slučajevima da nam džaba može biti sve to ako ne postoji taj sigurnosni sustav, pri tome ne mislim naravno samo na vojsku, koji će sve te naše škole, bolnice... Ono što je ministar Krstičević htio ustrojiti, domovinski sustav sigurnosti. Da, to je takav naziv, to je... Sad, vidimo, trebalo je jednostavno... Ostalo je samo na nekakvom stožeru koji... Ostalo je stožer, kao što sve kod nas ostane u stvari na stožeru. Dakle, dovoljno je da kod nas... komisiju, pa... Dovoljno je kod nas nešto prozvati stožerom da se onda napravi taj privid činjenja. Dovoljno je osnovati povjerenstvo, komisiju, kako ste rekli, da se stvori dojam da se nešto radi. I tako mi idemo iz krize u krizu. Partijski mentalitet ostao uvijek jak... Ok, od onog imali smo sreće, ne znamo odakle je letjelica došla, došla iz Ukrajine. Opet, imali smo sreće, nije bilo namjere, nije bila naoružana. Odjedanput, evo, nakon ovog priloga, nakon ovog mog uvoda, vidjet ćemo i taj prilog, došli smo do toga da je letjelica naoružana, da je imala 120 kg eksploziva, naravno to se odmah spustilo na 40 preko noći, valjda kako to HDZ voli raditi. Pogledajmo taj prilog našeg ministra obrane Banožića, gdje on to nama sve lijepo fino objašnjava. Ministar je potvrdio da je dron nosio aviobombu, no istaknuo je da je to područje sasvim sigurno, te da nema eksplozivnih naprava i kako očekuje da će iz crne kutije izvući podatke o njezinu letu. Aviobombu sovjetske proizvodnje koje na osnovu ovoga što vidimo sad po liku, po obliku, po upaljaču, da je riječ o aviobombi. Da je riječ o letjelici iz Sovjetskog saveza Tupoljev 141 koji je u naravi bio razvijan 70. godina u izvidničke svrhe. Jer na ovoj letjelici smo našli dijelove aviobombe. Aviobomba iz ovog sad što možemo na osnovu ovih fragmenata zaključiti je također sovjetske proizvodnje. Ona je isto tako kao i svi ostali elementi odvežena s ovoga područja i nakon dublje analize i rekonstrukcije moćemo reći točno koji tip u koju svrhu. Za sada možemo samo potvrditi riječ o aviobombi koja se koristila na avionima sovjetske proizvodnje. Ministar kaže da još uvijek postoje dileme je li letjelica došla s ruske ili ukrajinske strane. Imamo određena saznanja koja bi mogla dovesti u dilemu osim same lokacije odakle je letjelica došla u Republiku Hrvatsku, da postoje određeni elementi koje bi mogli ukazivati da može biti i sa ruske, ali isto tako i sa ukrajinske strane. No ponovno je napomenuo kako je područje pada sigurno. Ono što je sad najbitnije još jednom pokazati da je ovo područje sigurno. Ovdje nema eksplozivnih sredstava, bar u ovom momentu. Dečki će još iz MUP-a i vojne policije još detaljnije pregledati ovaj teren da nije još nešto ostalo unutra, ali u pravilu ona je u glavnini izvađena van. Prema našim saznanjima nema eksplozivne naprave, ali još ćemo proći dublje u zemlju da ne bi slučajno negdje nešto ostalo. Banožić je rekao i da su na početku istrage dobivena saznanja da se na određenim fragmentima nalaze elementi eksploziva i moralo se pristupiti opreznijem načinu vađenja letjelice.
objasnio je i to kako se cijeli državni vrh smio fotografirati pokraj moguće opasnog mjesta. Pri samom početku radova primijećeni su određeni elementi koji se dobijaju kroz iskapanje, isto tako kroz promjenu boje, mirisa i tako dalje. Dečki su ovdje konstantno prisutni sa svim analizama koji su radili. Isto tako je detekcija se pokazala da uz određene mirise, boje koje se pojavljivali, promjene u zemlji su ukazivali da je bilo i nečeg takvog. Dakle, svaki događaj kada je riječ o štićenoj osobi ima svoje procjene. I u ovom slučaju je rađena procjena, ono što sam rekao da je riječ o fragmentima na kojima su pronađen tragovi eksploziva. Riječ je dakle o prošlo svršenom vremenu. Na novinarsko pitanje može li se sada pad letjelice okarakterizirati kao napad na Hrvatsku, ministar kaže kako je siguran da će moći utvrditi odakle je letjelica došla. Isto tako sam siguran da ćemo kroz određena saznanja koje vidimo sada na izmjenama, odnosno modifikacijama letjelice koja se dogodila, očito u posljednje vrijeme, jer pojedini sklopovi koje smo mogli primijetiti vidimo da ne odgovaraju onome povijesnom razdoblju za koje se iz otvorenih izvora govorilo da ono prvo jutro da je Tupoljev 141 bio rađen za izviđanje. Postojale su razne teorije i razni stručnjaci koji su iznosili svoje teorije, mislim da nisu ništa drugo postigli nego samo uznemirali javnost. Dodao je da Hrvatska nije zadovoljna reakcijom susjednih zemalja koje su mnogo ranije uočile letjelicu. Ja sam razgovarao ne prvi dan kad sam izvijestio zamjenika glavnog tajnika i premijer vlade će razgovarati sa glavnim tajnikom i u srijedu imamo izvanredni NATO sastanak na razini ministara gdje ćemo također spomenuti ovu temu, ali isto tako i propuste koje su se dogodile i u Rumunjskoj i u Mađarskoj. I na taj način dovedena je ova situacija u Republici Hrvatskoj, ona da je na vrijeme detektirana i riješena u susjednim zemljama. Mi ne bi bili danas ovdje. Evo, mogli smo čuti našeg ministra obrane, Marija Banožića, koji kaže aviobomba, aviobomba. 6-7 puta je rekao u prvih minutu priloga je rekao da se radi o aviobombi, aviobombi. Onda je rekao da je to mjesto sigurno za studente, za novinare, za policiju, za sve dečke koji tamo rade. Pa onda je rekao da ima eksploziva, barem u tragovima. Pa kad smo ga kolege, novinari, kad su ga pitali kako se uspio cijeli državni vrh slikati kraj tog kratera gdje ima eksploziva, pa barem u tragovima i da i kraj aviobombe, onda je rekao da je to samo prošlo svršeno vrijeme. Mislim, sam sebi je čovjek uskakao u usta barem 10 puta u ovih 3-4-5 minuta priloga koliko smo ga mogli vidjeti. Ja ne znam, ja mogu samo ponoviti ono što su neki stručnjaci rekli o njemu, da je vrijeme da se ozbilji. Ovo nisu ozbiljne izjave. Ovo je korištenje fraza, izraza, riječi, rečenica koji uopće ništa ne znači ili koji imaju potpuno, koje se sklapaju u potpuno nespojivom značenju. Prošlo svršeno vrijeme kao prvo nije upotrijebio, nego je to bilo, to je bilo nešto što se u kontinuitetu događalo. Dakle, nije bilo prošlo svršeno vrijeme, iako ih je bilo lijepo vidjeti kako stoje kao neki teoretičari. Da, oni znaju kratera, sve, ipak imaju oni članske iskaznice. Stoje onako kao na onome, na onoj slici satiričnoj koju imate, gdje jedan radi, a okolo ga svi nadziru, gledaju kako da rade. Dakle, doslovno su ismijali, državni vrh je doslovno ismijao državu time. Onda mogli ste slušati dalje što govori ministar Banožić, panika, neko je uznemirio javnost, a možda nisu oni uznemirili koji se nisu oglašavali toliko dugo. Ovo je prilog je rađen u subotu, to je subota oko 11, biti 12 sati. Ministar je trebao doći u 11, dati izjavu, došao je tek oko 12 i nešto. Kasnije je dobrih 50-ak minuta na presicu koju je on sazvao. Ono što je meni zanimljivo, dakle, radi se o tome, imamo cijeli državni vrh, se slika, fotografira, daje izjave kod aviobombe, raspravljaju, kao što ste sami rekli, s ovim dečkima dole što kopaju, da je, hvala Bogu nije, ali da jest eksplodirala, da su oni svi završili u bolnicu. Jedini potpredsjednik vlade koji nam ostaje, Boris Milošević, pod istragom DORH-a, nije baš nešto ko bi mogao voditi državu u nekoliko sljedećih mjeseci. Bile su šale svojedobno da ako predsjednik Republike i predsjednik vlade su u odsustvu, da onda je prva osoba predsjednik Sabora.
Dakle, imali bi u ovom slučaju tu više okosnicu predsjednik Republike i predsjednik Sabora, ako bi išli po toj vertikali. I to je onda, sjećam se kad se o tome govorilo, bilo uvijek smijeh kako bi predsjednik Sabora bio prvi čovjek u državi. Mislim, šalu na stranu, naravno da je dobro da se ništa nije dogodilo i zbog njih samih kao ljudi. Zbog Banožić, nas. Banožić ispada neuvjerljiv, ali apsolutno neuvjerljiv. Pogotovo kad se radi tako nešto. Absolutno. Ja ne mogu zamisliti Borisa Johnsona, Olafa Scholza, Emanuela Macrona da dođu, da uopće dođu blizu tog mjesta dok cijele sve službe nisu kompletno to sve očistile, sredile i onda tamo prije nego što zakopaju tu rupu da oni dođu imaju pravo možda se ispada, slikati. Možda ispada time da su poslali poruku kako je sve sigurno. Jer oni zašto da se govori o aviobombi? Ako je sve sigurno, imamo doslovno, kako čovjek govori, dan poslije njihovog prošetavanja. Da. Kraj te rupe, kraj ostataka letjelice, govori se o ostacima eksploziva, o aviobombi, pa onda kasnije opet o ostacima eksploziva. Neozbiljna situacija. Jako neozbiljna situacija. A kome vjerovati onda ovako u ovim slučajima? Pa ja najviše vjerujem stručnjacima iz područja i vojne analitike i tog aviosustava, dakle, koji su objasnili zbog čega je tvrdnja o aviobombi dosta nevjerojatna. Koliki bi bio učinak da je stvarno unutra bila aviobomba, koja kad bi eksplodirala, da bi jedno krilo studentskog doma bilo oštećeno, lako za oštećenu zgradu, koliko bi bilo tu poginulih. Da. Dakle, to su meni uvjerljive nekako. Tko malo zna o eksplozivima, bombama, tu mi je ipak onda uvjerljivije što struka iz tog područja, koja je inače vrlo samozatajna i ozbiljna struka, kaže, nego što kažu političari. Političari su kod nas naravno ti. Oni će donositi odluke, ali oni jednostavno ih, niko drugih stvari ih ne doživljavam dovoljno vjerodostojnima da daju nekakva tumačenja iz područja koja su u stvari vrlo ezoterična. Meni je zanimljivo zašto se stvara ta, izgleda mi kod da je HDZ pokušao stvoriti atmosferu straha s ovom aviobombom. A možda da. Koji s onim terorističkim napadom na vladu koju stalno premijer navodno stalno premijer to ponavlja da je to jedan od najtežih, najstrašnijih događaja. Kao da nisu raketirani Banski dvor i gledajte, to se dogodilo u Plenkovićevom mandatu gdje je on svojom stabilokracijom očekivao nešto drugo. I on jednostavno, mislim da nikada u svojoj glavi nije zamislio da se može dogoditi nešto poput toga i da ga je to osobno, ljudski jako uplašilo. A ovo, ja mislim da je to jednostavno pokušaj prikrivanja njihove nesigurnosti i onoga što... I neznanja. Nesigurnosti, neznanja i jednostavno loše komunikacije onda prema samim građanima koji se onda moraju oslanjati na one elemente u sustavu i na one dijelove struke koji na neki način mogu utjecati time da nam stvarno, da ponovim, ministar Banožić je više puta rekao saznanja, imamo saznanja koji nam stvarno mogu dati nekakve nova saznanja. Premijer Plenković je naravno reagirao kako je reagirao. Uspio je nagovori Francuze da mu pošalju 2-3 Rafala koja su preletila zajedno s našim migovima iznad Zagreba. Hvalio se s time na presici sa onim pokazivanjem prsta, što je bilo meni osobno neukusno. Jako. Drugima, kako već misle da je u redu ili nije. No, izazvalo je to naravno odmah pripetavanje dva brda. Milanović je naravno iskoristio priliku i napasti i ministra Banožića i naravno samog premijera Plenkovića. Pa samo za kraj, evo, pogledamo prilog Milanović-Plenković i njihovog pripetavanja tog dana. Predsjednik Republike Zoran Milanović smatra kako je prelet francuskih Rafala nad Zagrebom premijer Andrej Plenković dogovorio samovoljno. Naglasio je kako takvog ponašanja više neće biti. Dakle, načelnik glavnog stožera je prenio odluku ministra. I sada dolazimo do toga, dakle, do toga da je to ministar po političkom nalogu svog šefa napravio. Da sam ja bio tamo, kao što nisam, na tom nosaču aviona, to se ne bi dogodilo. Jer premijeru ne bi palo na pamet tako nešto predloži. A od sada ćemo o tome voditi računa. Dakle, normalno da će avioni letjeti, normalno da cijenimo i pomoć. Ali nerad, nekompetencija, neznanje,
zanemarivanje sustava ne mogu biti izgovor za ovako samovoljno ponašanje nekoga ko uopće nije u zapovjednom lancu, nego to dogovara uz konjak i cigaru. Tog više neće biti. Istaknuo je kako je o tom preletu dobio izvješće načelnika glavnog stožera Roberta Hranja, u kojem stoji da je prelet dogovoren baš prilikom Plenkovićeve posjete francuskom nosaču zrakoplova Charles de Gaulle. Premijer otišao na nosača aviona drugi put u 2 tjedna. Ja nisam otišao, smatram da je on dovoljna razina. I tamo se osobno dogovarao sa nekim admiralom koji je 5 razina zapovijedanja u francuskoj vojsci, pred načelnikom glavnog stožera i pred svojim kućnim ljubimcem, ministrom obrane. I normalno onda je to načelnik glavnog stožera koji je vojnik, koji nije tužibaba, koji radi u dobroj mjeri, proveo. Ja sam to uočio kada sam autom ulazio u Zagrebu u Ilici na povratku iz Zadra na putu prema uredu u 16:45, baš u vrijeme kada je premijer imao preskonferenciju. Dakle, takve stvari neću dopuštati. A o motivima za takvo seljačko ponašanje zaključite sami. Predsjednik je rekao da će se vojne vježbe sa saveznicima i dalje odvijati, ali je ocijenio kako je jučer došlo do grubog i potpuno nepotrebnog uznemiravanja ljudi, te pojasnio zašto je tražio zabranu i istragu. Naravno da su dobrodošli, ali ne iznad centra Zagreba. Pa Amerikanci su se odmah javili, nakon što su to čuli, da vide šta će. Dakle, bila je ideja da se i oni tu malo prošpanciraju. To u tom trenutku, i u sljedećih sati, da, iznad gradova. Što je vrlo široko tumačenje pojma i naravno da ne može biti praktično primjenjivo na duži rok. E sad, kad smo vidjeli šta se dogodilo, neka igre otpočnu i neka se nastave u dobrom duhu i u kvalitetnoj suradnji, ali ne iznad, ne samo Zagreba, ne samo Rijeke i Splita, nego i Vinkovaca. Ponovno je napomenuo kako je načelnik glavnog stožera postupio po odluci ministra, a koji je to napravio po političkom nalogu svog šefa. Kad kažem da treba nabaviti PZO sustave, koji nas možda ne bi spasili u ovoj situaciji od ovoga, niti bi Srbiju spasili, onda se na to odmahuje rukom kada kažem da stanje nije zadovoljavajuće i ništa teže od toga. Ta formulacija ne može ući u zajedničko priopćenje, ali zato se može svaki vikend otići na jedan nosač aviona i tamo dogovarati stranačke fešte. A s drugog kraja Europe premijer Plenković je, komentirajući izjave predsjednika Milanovića, vrhovnom zapovjedniku Oružanih snaga Republike Hrvatske, poručio kako on nije nadležan za to kada će i kako netko letjeti u hrvatskom zračnom prostoru. A s obzirom na tu izjavu, izgleda kako ćemo pripetavanje 2 politička alfa mužjaka nastaviti gledati i dalje. Izgleda da to pripetavanje će se sigurno nastaviti. Oni su u konstantnom to nekoj svađi. No koliko to sad u ovoj prilici priliči? Da, meni se čini ponekad da je Milanović rekao ovo što je rekao, zabranio to preletavanje. Čisto najviše iz toga da on ima osjećaj da je naredio vojci nešto. Mislim da to njemu dosta znači. Da može izdati. Je vrhovni zapovjednik. Da, da. Mislim, to mu je opis u posla. Ne, odlično. Odlično, ja se slažem u stvari sa njegovim potezom i sa kritikom koju je iznio, pa i svime ovime što je malo i politički nekorektno kazao, poput seljačkog ponašanja, poput kućnog ljubimca i tak dalje. Da to bi se mogli složiti da nije riječnik možda primjeran visokoj politici, da je politički nekorektan u tom smislu, iako je sadržajno u tu pravu, ali ja mislim da je njemu osobno nekakva posebna satisfakcija izdati naredbu vojsci i pokazati vladi, premijeru i njegovom cijelom timu da je on ipak tu glavni kad su te stvari u pitanju. Da, premijer kaže da nije. Njegove izjave, napadi na premijera i naravno njegovog ministra obrane Banožića, izazvalo HDZ da se posluži, neki bi rekli, Gebelskovom taktikom, pa optuže predsjednika da je proruski orijentiran. Samo pustimo mali prilog, samo da se vidi taj napad HDZ-a na Milanovića. Dok Francuska i SAD šalju borbene avione da pomognu u zaštiti hrvatskog neba, Milanović tjera naše saveznike. Premda je dugo negirao ruske pretenzije na Ukrajinu, Milanović bi napokon trebao postati svjestan da Rusija u Ukrajini, ne tako daleko od Hrvatske, provodi vojnu invaziju i brutalnu agresiju. Najveći vojni pohod na tlu našeg kontinenta još od Drugog svjetskog rata, koji je prijetnja sigurnosti cijele Europe. Milanović ponovno maltretira načelnika glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske, koji je zasigurno zadovoljan time
što su saveznici poslali Hrvatskoj pomoć u zaštiti zračnog prostora i time što Hrvatsko ratno zrakoplovstvo i Francusko mornaričko zrakoplovstvo sudjeluju u zajedničkoj vježbi. Dok SAD i Francuska šalju Hrvatskoj poruku suradnje, podrške i sigurnosti, Milanović opet postupa neodgovorno i protivno interesima hrvatskog naroda. Kao da slušamo nekog dužnosnika Kremlja, napisali su na svojoj Facebook stranici. Napad nije stao samo na toj objavi. Nastavljen je i u Saboru, pa je tako HDZ-ov Mario Kapulica, potpredsjednik Odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost u Hrvatskom saboru, izjavio kako je Milanović svojom zabranom zatvorio dio hrvatskog zračnog prostora savezničkim borbenim avionima i izuzeo dio našeg teritorija iz zajedničkog djelovanja članica NATO-a. Zašto mu smeta ruka suradnje i pomoći u zaštiti neba i solidarnosti koje su nam pružili strateški partneri Sjedinjene Države i Francuska nakon pada letjelice? Želi li proizvesti sukobe između Hrvatske i NATO-a, pita Kapulica, te dodaje da bi Milanovićeva zabrana pretpostavljala da bi hrvatska protuzračna obrana trebala rušiti savezničke avione koje smo sami pozvali. A zatim i danas nastavljaju s izjavama u kojima predsjednika Republike nazivaju Kremljenko s Pantovčaka. Pa su ponovno na svom Facebook profilu napisali kako su US Air Forces in Europe and Air Forces Africa rasporedile u zračnoj bazi Pleso dva borbena aviona F-16 kao potporu Hrvatskoj i kolektivnoj obrani NATO u jugoistočnoj Europi. Strong Together podsjećaju predsjednika kako je zbog brutalne agresije na Ukrajinu, ubijanja civila i djece, razaranja bolnica i kršenja ljudskih prava, Ruska federacija izbačena iz Council of Europe poslije 26 godina članstva. Vijeće Europe ističe da će i dalje stajati uz Ukrajinu u borbi protiv agresora i da se odluka o izbacivanju odnosi na ruski režim, a ne na ruski narod, koji i dalje pripada europskoj obitelji. Dakle, vidjeli smo u ovom prilogu prije da Zoran Milanović govori kako podržava dolazak borbenih zrakoplova drugih NATO članica koji žele osigurati naše nebo. Znači, to je u onom, on je izričito više puta ponovio da su oni, naši saveznici u NATO-u, dobrodošli samo da ne prelijeću usred dana, kako to odgovara HDZ-u, u biti iznad naših gradova. S druge strane, HDZ ga napada ko da je biti rekao sve, samo ne to. Ove objave su jako apsurdne. Dakle, kad čitate, možete si postaviti pitanje u kojoj realnosti žive oni koji su pisali te objave. Slično, to samo u stvari replicira obrasce onoga kako se predsjednika Milanovića ranije prozivalo da je rekao da se Hrvatska neće ni na koji način petljati u rat, u sukob između Rusije i Ukrajine, dok još nije došlo do agresije, gdje je već tada bio prozvan nekakvim ruskim čovjekom, ruskim, praktički ruskim agentom u hrvatskoj vlasti. A to je bila potpuno bura u čaši vode, prenapuhana izjava koja se samo sastojala u tome gdje je tada svojedobno Milanović rekao da hrvatska vojska neće ići dalje od Mađarske. I što upravo što se upravo i dogodilo. Znači, Hrvatska 70 vojnika, čini mi se izglasano, ide u Mađarsku. I dalje ne idu. I je li stvarno... Ovo je baš ona Gebelskova taktika kojom se ruši kredibilitet vrhovnog zapovjednika oruženih snaga, kad smo de facto, možda de jure nismo, ali de facto i jesmo. Ja bi postavio pitanje, je li stvarno trenutno... Sad, to da hoće li doći do ruske agresije ili neće, mislim da je malo tko mogao sa tolikom sigurnošću predvidjeti kada, što i kako. Ali je li stvarnost i po čemu demantirala Milanovića od one izjave kada je to spomenuo o hrvatskoj vojsci, involviranosti hrvatske vojske, gdje je spomenuo Mađarsku, sad idu u Mađarsku, ni po čemu. Dakle, mislim da... Pošto ni ovoga sada ne mogu... Da, evo, HDZ je na tragu onih takozvanih fact checkera ili su ti fact checkeri na tragu HDZ-a, kada su potpuno tjednima, pa čak se to i u mjesec dana razvuklo, konfabulirali činjenice i jednostavno ih gurali u jedan narativ, čiji je onda konačni produkt ovakva objava koja stvarno nema veze sa stvarnošću. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama na pozivu. Hvala vama, dragi gosti, na pozornosti. Gledatelji, na pozornosti. Ostanite uz program Z1 televizije. Srdečan pozdrav. We'll be right back.